U organizaciji Ukrajinskog kulturno-prosvjetnog društva Kobzar Zagreb, u glavnom gradu Hrvatske, svečano je obilježen Dan Tarasa Ševčenka, jednog od najvažnijih ukrajinskih pjesnika i simbola nacionalnog identiteta. Komemorativni program okupio je članove ukrajinske zajednice koji su zajednički odali počast velikanu ukrajinske književnosti Tarasu Ševčenku, čije je stvaralaštvo i danas snažan simbol borbe za slobodu, dostojanstvo i kulturni identitet. Taras Ševčenko je bio ukrajinski pjesnik, slikar i humanista. On je živio početkom 19. stoljeća, znači rođen 1814. Nije puno živio, 47 godina, umro je 1861. godine. Jedna ličnost koja je u sebi sadržala puno toga koje već nekoliko stoljeća znači puno za Ukrajince. A to je što je on bio za slobodu, za istinu, za pravdu, što je bio pisao u svojim pjesmama i jako je važno što je on u svojim pjesmama pisao i na ukrajinskom jeziku. Obilježavanje je održano kod spomenika Ševčenku u Zagrebu, gdje su položeni vijenci i zapaljene svijeće, nastavljajući tradiciju koju ukrajinska zajednica u Hrvatskoj njeguje dugi niz godina. On je stvorio i izdigao ukrajinski jezik na jezik književnog jezika, to je jedan ogroman značaj njegov, a drugo što je on bio jedan borac za slobodu, za neovisnost Ukrajine. On nije pisao o ruskom carstvu, o bogatstvu, nego je pisao o običnim ljudima, pisao je u tom vreme o seljacima, o radnicima i što ja znam, razumijete, i nije veličao rusko carstvo. On je inače težio za slobodu Ukrajine, da Ukrajina bude slobodna. Cilj ovakvih događanja očuvanje je ukrajinskog jezika, kulture i običaja među pripadnicima manjine u Hrvatskoj, ali i jačanje prijateljskih veza između hrvatskog i ukrajinskog naroda. Svaka kuća, ukrajinska kuća, pored križa i možda tajne večere ili Isusa, ima i sliku Tarasa Ševčenka. Tako sam ja odrastao u ukrajinskoj kući gdje je pored svega bila i slika Tarasa Ševčenka i to je od mojih roditelja dok sam još bio u djetinjstvu i to me drži cijeli svoj moj život. Obilježavanje Dana Tarasa Ševčenka u Zagrebu još jednom je potvrdilo važnost kulturnih društava u očuvanju identiteta nacionalnih manjina, ali i njihovu ulogu u promicanju međukulturnog dijaloga i razumijevanja u suvremenom hrvatskom društvu.